Marin Čuljak, student četvrte godine studija politologije na Filozofskom fakultetu, je novi predsjednik studentskog zbora Filozofskog fakulteta. Možete nam reći kako se osjećate? Pa evo, pobjednički u svakom slučaju. Prije svega, drago mi je naravno zbog pobjede. A isto tako mi je drago, naravno, moram se zahvaliti prije svega svim glasačima i onima koji su izišli za protivnika i za mene. U svakom slučaju, napredak, transparentni rad zbora. Moramo se približiti svim studentima, upoznati ih sa radom i nastojanjima studentskog zbora i u svakom slučaju raditi, jer to je konstantan i jedini pravi. Za Marina je glasovalo 169 studenata. Za zamjenicu predsjednika studentskog zbora izabrana je Jelena Sučić. Glasovati su mogli svi studenti Filozofskog fakulteta. Osim predsjednika studentskog zbora Filozofskog fakulteta izabrani su i predstavnici godina. Silvio Soče za prvu godinu, Virna Zovko za drugu godinu i Tonina Ibrulj za treću godinu. Već drugu godinu predstavljam svoj smjer, engleski jezik i filozofiju, dakle na oba smjera sam predstavnik i mogu reći da do sad sam sve izvršavala kako treba, bez ikakvih problema. Tako da ovo je jedna stepenica gore, pa sam se htjela okušati u malo većim vodama i mislim da bi izvršavala tu funkciju odlično kao što sam i ove. Potom za predstavnike diplomskog studija izabrani su Filip Pažin za četvrtu godinu i Josipa Zorić, predstavnica za petu godinu. Potporu studentskim izborima na Filozofskom fakultetu dali su rektorica sveučilišta u Mostaru, profesorica doktorica Ljerka Ostojić i naravno prvi čovjek Filozofskog fakulteta, dekan, profesor doktor Zoran Tomić. Od ukupnog broja studenata koji su imali pravo glasa, glasovalo je 331 student, što čini izlaznost nešto veću od 10%. Očekujem da će oni koji preuzmu vodstvo u studentskom zboru taj posao obavljati na kvalitetan način i raditi puno transparentnije kako bi svaki student znao u stvari što se događa i gdje završava oni 10 maraka. Da nam pomognu u raznim projektima što se tiče fakulteta. Uloga studentskog zbora Filozofskog fakulteta jeste poboljšanje kvalitete života i studiranja studenata. Točnije, vrata studentskog zbora su prva na koja studenti s potencijalnim problemima ili poteškoćama mogu pokucati. U narednom periodu bira se i novi predsjednik studentskog zbora Sveučilišta u Mostaru.